Levi out. Perisic. Petkovic. Borna Sosa. Majer. Livaković. Lovren. Borna Barišić. Kočić. Vida. Modrić. Juraković. Juranović. P***u materno. Prosinac, ali ušli smo ljudi, ušli smo, evo, svaka čast cijeloj ekipi, izvučite van svoje krpe, svoje stolnjake talijanske, svim savjetnicima, herojima, ušli smo, Hrvatska, evo, cijeli svijet gleda, ponovo smo u elitnom društvu, slavi cijela Hrvatska! Svi nam se opet dive u ime kralja Tomislava jer smo ušli i susjedima je drago i komšijama je drago. Cijeli svijet je prenio dobre vijesti. Mi smo ušli, eto neki nisu, imaju pravo da se bune. Mi smo to i za Radića i za Zrinsko-Frankopane. Činjenica je, mislim da smo mi Hrvati prestali biti amaterska ekipa koja sad nešto dodaje iza i postali pravi profesionalci u ulasku. Naravno, evo, mislim... Svaka čast izborniku. Evo, bit ću iskren, mnogi su ga kritizirali, pa i mi smo ga malo kritizirali, ali pokazalo se da nas je uveo u same visine svjetske kategorije. Mislim, čudo neviđeno. Evo, ja još ne mogu vjerovati, jer vi možete vjerovati, dakle, vi to još ne možete vjerovati, tako da... Da ga čujemo, da čujemo izbornika. Hrvatska! Dobro večer, hvala vam na dolasku. Evo samo nekoliko napomena, prije svega do ime cijele vlade izrazim zadovoljstvo i zahvalnost danas svim članicama Europske unije koje su članice Schengena na jednoglasnoj podršci Hrvatskoj da i mi nakon 1. siječnja postanemo članica Schengenskog prostora, dakle područja slobode kretanja unutar Europske unije, jedne od dvije dublje integracije u koje ulazimo sa 1. siječnja, dakle europodručje, odluke smo dobili, ako se sjećate, u lipnju i u srpnju ove godine, a sada, evo, sukladno našim najavama na sastanku ministara unutarnjih poslova, ta je odluka potvrđena. Ušli smo u Schengen, ljudi, evo koja ludnica, gdje ste gledali prijenos. Meni su svi živci popucali. I kako su ono ispale Rumunjska i Bugarska, a mi u Schengen i eurozonu, to do sad nitko nije napravio. Evo ga, dakle, nakon generacije, evo, 98. Mislim, 98. može u mirovinu kao najbolja generacija. Ovo je sad ipak, evo, svjetska razina. Kako smo došli uopće ovdje? Ne znam, evo, moje mišljenje je da otkad je pravosuđe počelo bar malo djelovat, pa je recimo šta znam, Mamić morao pobjeć, odmah nam je svima lakše. Vježba se, trenira se, dobro se proučilo protivnika. To znači da smo u proteklih 6 godina radili predano na svim reformama, ispunili smo 281 kriterij, 281 preporuku, došli u poziciju da preuzmemo svih 8 poglavlja šengenskog akija i na taj način da omogućimo hrvatskim građanima i hrvatskom gospodarstvu, hrvatskim poduzetnicima sve one slobode koje uživaju sve one druge članice i građani članica Schengena. Hrvatska, bravo! Ma bravo, dečki! To je ta mudra glava našeg izbornika. Ma joj, gospe sinska mu sve podarila. Neka mu se stoke porodilo. Evo, koji on točno zna, izbornik naš zna točno postaviti momčad. Zvijezde na terenu su se pokazale kao pravi profesionalci koji mogu izdržati sve faule. Mislim, što kaže klupa? Kako su oni vidjeli ovaj veličanstveni ulazak?
Tako da se radi o golemom uspjehu vlade, svi koji su radili na tome, pa i djelomice i nas u Europskom parlamentu, a posebno bih istaknuo doprinos Ministarstva unutarnjih poslova i ministra Božinovića koji je doista napravio golemi posao, diplomatski posao i naravno i posao u ispunjavanju uvjeta da se ova odluka donese. Ja bih istaknuo da je Hrvatska morala proći najstrožu evaluaciju i ispuniti najviše uvjeta od svih država koje su postale članice Schengena, dakle 281 uvjet, isto kao kad smo ulazili u Europsku uniju, tada smo morali proći i ispuniti najstrože kriterije od svih i upravo zbog toga je ovo golemi uspjeh za Hrvatsku, ja bih rekao jedan povijesni dan. Da povijesni! Prapovijesni! Prapovijesni! Ovo je čudo! Mislim da se još, evo, mislim, niko nije još svjestan što se događa, jer ovakve stvari se dogode jednom u 100 godina. I naravno da je sad nama bilo najteže, jedno se uvijek podcjenjuje. Ma Hrvatska, šta će ona u eurozonu? Ma molim te, evo, samo ako se nekim čudom skrumpaju. I onda još i Schengen, s takvom granicom, ma daj, ma tko su oni? Oni će u Schengen. I navijači nisu vjerovali, i mediji isto, svi kažu, ma neka propadnu, ali se ne damo. Ušli smo u Schengen, ušli smo u eurozonu, sad smo u najelitnijem klubu. Mislim, tu su vam Njemci, Francuzi, Talijani, Španjolci, Englezi, Portugalci, Nizozemci. Mislim, to je to. Mi smo sada tu, ljudi, to je, klasika je to. I svi smo mi za to zaslužni. Svi mi Hrvati, svako od nas, svako od vas. I svaka čast, evo, zaplješćimo si. Ajmo, Hrvatska! I naravno ekipi, jer, evo, moramo pohvaliti, mislim, to što je Božinović, kako su to prodori koje on odigrao, u isto vrijeme defenzivno na granici, oduševio cijeli svijet. Evo, čak je i VAR bio na našoj strani, naša je obrana nezaustavljiva. Ja bih istaknuo da moram pohvaliti, odnosno posebno naglasiti ipak ulogu naših kolega iz HDZ-a, odnosno mojih kolega iz HDZ-a, a i mene na kraju krajeva, jer kad su bile one rasprave o pushbackovima, kada se Hrvatsku neargumentirano optuživalo za kršenje ljudskih prava, što se na kraju pokazalo kao lažna optužba, ipak smo mi bili ti koji su najviše i najžešće branili Hrvatsku na raspravama na plenarnoj sjednici. Tako da doista mislim da smo svi dali obol, svako na svoj način, ali ovo je svakako prvenstveno i najviše uspjeh onih koji su direktno radili na tome, dakle vlada, a mi u parlamentu smo napravili svoj dio, svako u svom segmentu, kako bismo na kraju dobili ovu pozitivnu odluku. Tako je! Obrana nosi ovu generaciju. Nema kršenja ljudskih prava, nema grube igre. Sokole naš, svaka čast cijeloj klupi HDZ-a i naravno stožeru, idu opet najveće pohvale, jer naš izbornik Plenković, a mislim da je rasturio. E sad naravno, ima i kritičara. Mislim, da, znam, narode moj, ima uvijek onih koji žele kritizirati hrvatski uspjeh. Ne možeš im ništa dokazati. Dakle, imaš crno na bijelo da smo u svjetskom vrhu, ali kažu neki da je to sve ili sreća ili nesreća drugih, da je reprezentacija trula i da koji k***ac je dio momčadi pod istragama. Ali kao nije bitno. To su sitne duše. Znate, to je zato jer imaju sitne zube. Jalnici, diletanti, mrzitelji svega hrvatskog. Oni kažu da je cijeli sustav darija, da je pola ekipe prijetilo bojkotom, da se ne zna tko pije, tko plaća, da se sve prelama preko života bliskoistočnih migranata. Pitao se, pa je li ovo način? Pokazuje suprotna odluka za Rumunjsku i Bugarsku i nakon 12 godina ostavljene u čekaonici i dalje nedostaju dvije ruke, austrijska i nizozemska. Not less. Je li nekoga iznenadilo što je Švedska promijenila mišljenje podržavajući sve tri zemlje? We are ready to move forward regarding Croatia and Romania and Bulgaria. Pardon? All three, yes. Naravno, Švedskoj je isto tako trebala podrška sve tri zemlje za ulazak u NATO. What convinced you to change your mind? Well, we believe that the reviews that have been done by the Commission has been very sufficient and we are sure that this is the right way to go. Evo ne znam što sad taj naš uspjeh kao nije uopće uspjeh. Naš izbornik zapravo ne valja, nego je samo Srećković rođen u pravom trenutku da vodi naciju koja je već bila u svojoj zgradnji i putanji. I sve što priča zapravo je neki populizam, dok ljudi na terenu odrađuju sav posao.
plaćaju sve. Mislim, da nije fair izvlačiti izborniku riječi iz usta, jer on lako se naljuti, smeta ga kritika. A on to sve radi nas. On to sve radi za sve branitelje, zar ne? Ovo je, kao što sam rekao, više navrata ta velika godina isporuke, Pelješki most, povezivanje državnog teritorija i juga Dubrovačko-neretvanske županije, euro područje, postupna zamjena hrvatske kune sa eurom, proces koji isto trajao punih 5,5 godina, i sada Schengen. Velika godina isporuke! Sve smo isporučili! Cijelu Hrvatsku smo isporučili! U Schengen i eurozonu. Mrvice od kruha. Mislim, ne znam, malo to zvuči zlokobno, ali mislim da izbornik želi reći kako je sve odlično i super. Evo, velika godina isporuke! Mislim, svi se osjećaju kao da smo svjetski prvaci, zar ne? Mislim, kakva je ovo godina, ha? Svi žive odlično, super, jel da, sve bajno. Kakva velika godina isporuke. Mostovi, Schengeni, plinovi, ali, kritičari naravno. Njima ne možeš objasniti, zapravo su to hejteri, trolovi, botovi, ljubomorni susjedi, znate na koga mislim, visite stalno po njihovim portalima. Svi oni i dalje kažu, ma daj, ovo nema veze sa stožerom, ovo je sreća, globus je okrugao. Pogledaj samo neke naše igrače, sad ih uzdižemo, a zapravo znamo koliko vrijede. Kad kažemo da je povijesna odluka, nije floskula, nego je stvarno povijesna odluka. Velika vijest za Hrvatsku, velika naša, mogu reći, slobodna i pobjeda, jer trebalo je pomno, diplomatski, mudro raditi na ovome. Smatram da je to bio veliki posao koji se događao ponekad iza scene. Šujico! Sad svi slave Šujicu, nose njene dresove, ali duče smo rekli da je loš igrač, da prijeti medijima, da mora objašnjavati svoju imovinu u Europarlamentu na nekom cringe Englishu kao profesorica engleskog. I mnogi navijači su rekli da ne da je dovoljno za ekipu. Ne znam, dok ide himna, da nije koncentrirana. Da, ima kritičara. Mislim, ali ja to sve razumijem. Razumijem euforiju. Razumijem razočaranje. Razumijem želju i razumijem bojkot. Razumijem jer se radi o našim životima. Radi se o kvaliteti života vaših najbližih. Možda će biti gore. Možda će biti bolje. Ali sigurno smo svi u to uložili. Svi smo to platili. Svi ćemo u tome sudjelovati. Nije to nogomet. I zato sretno nam bilo. Jer možda ulazimo, možda pobjeđujemo, ali znamo da imamo velikih problema, da nas više mazi sreća nego što sami pokazujemo. Ovo nije dobra godina, a neke stvari nikad ni nisu bile dobre. Velika godina isporuke. Ovo nas čeka u ždrijebu. Ženska mreža Hrvatska organizirala u 11 gradova danas akciju kojom se pridružilo kampanji za uvođenje Međunarodnog dana protiv femicida. U ovoj godini ubijeno je u Hrvatskoj čak 13 žena i po broju femicida među 3 smo najgore članice Europske unije. Da, još smo na dnu i možda nekad djeluje kao da smo svjetski prvaci, ali u klubu najboljih mi smo među zadnjima. Zadnji smo ušli i možemo se tješiti da postoje gori od nas, da ih je većina gora, no tu ništa nije bilo isporučeno. Ljudima nije baš dobro. Ova godina je godina isporuke, ali je više deliverance nego delivery. Redovi pred pučkim kuhinjama sve su duži posljednjih mjeseci. Ovdje na Svetom Duhu u Zagrebu korisnici dolaze i nekoliko sati ranije kako bi bili prvi kada u podne krene podjela ručka. Mi smo 2 godine pune bili na 400 obroka, ili otprilike 400, možda koji obrok više, koje smo ovdje pripremali. I evo, u zadnjih možda 2 mjeseca otprilike primjećujemo da smo sad prešli tu brojku, znači već idemo prema 450 do 500 obroka. To sam zadnji put pričao. Koliko god nas ulovila euforija da smo mi odlični, da smo pokazali kako smo svjetski vrh, mi realno imamo strukturalne probleme. Naši stadioni su urušeni, mafijaški menadžeri izrabljuju i prijete, suci su kupljeni, uprave su okupirale narodnu imovinu, i ovisimo o tome da ljudi odlaze raditi u Europu. Da, mislim, to zaboravimo u ovim trenucima. Ali to je isto dobro, jer treba osjetiti kako je to kad je dobro. Ali ono što nije dobro, nije dobro. I nije netko loša osoba jer slavi naše uspjehe, nego postaje loš kad laže da je sve dobro. A nije.
možda danas nije dan o tome pričati. Ipak je to bila veličanstvena večer. Ali kod nas ljudi pate. I pati će dok god ne promijenimo cijeli savez, dok ne postavimo zdrave temelje, povećamo demokraciju i počnemo imati pošteno suđenje. Mislim, kao kaže izbornik. Kakav ego, kakve svađe, to je nebitno. Bitno je da mi funkcioniramo kao država. Tako je. Nisu to nikakve svađe. Nema smisla ubacivati tu ego. Bitno je da mi funkcioniramo kao država. To je bitno. Nikakav ego, morate ugasiti ego. Ego koji vam govori kako ste vi najbitniji, najbolji, najuspješniji, najtrofejniji. Ego kad se makne, ostane empatija, a ispada da nje nema dovoljno. Mislim, možda ja to isto ne mogu razumjeti jer imam previše ega, možda trebam ugasiti ego u sebi do te razine da potpuno nestanem. Pa da onda mogu shvatiti kako to mi funkcioniramo kao država. Tako da dajte mi samo trenutak da ugasim ego. Ego zbilja nije dobar za empatiju, no što je s još jednom riječi na slovo E? Euforija. Koliko ima mjesta za empatiju kad zavlada euforija? Ovih dana kad nam ozareni premijer Plenković objašnjava kako nas je ove sudbonosne 2022. uveo u teritorijalnu cjelovitost Pelješkim mostom, LNG terminalom, uveo nas u energetsku samostalnost, uveo nas je u euro, uveo nas je u Schengen, maltene vlastonožno nas je uveo u polufinale svjetskog nogometnog prvenstva, ipak nije uspio konačno uvesti empatiju u hrvatsku državu. Novi prijedlog zakona o osobnim asistentima, osobama s invaliditetom i djeci s teškoćama u razvoju, kao i novi zakon o inkluzivnom dodatku, ponovno je razotkrio Hrvatsku kao državu s poteškoćama u empatiji. Premijerov čovjek za ovu podlu rabotu, novopečeniji je ministar Piletić, koji za svoj zakon o osobnim asistentima kaže da je epohalan. Tu riječ na E ne bi naravno koristili ljudi na koje se taj zakon odnosi. Naprimjer, prema novom prijedlogu zakona roditelji i njegovatelji, koji su čitav život posvetili djetetu s teškoćama u razvoju, za zbilja masnu svotu od 4000 kuna mjesečno, neće imati pravo na osobnog asistenta. Pa ako moraju bilo što obaviti izvan kuće, osobnog asistenta si mogu dakako priuštiti od one velike, malo prije spomenute, četverocifrene svote. Naravno, ne zaboravimo da ista ta država i dalje nije dala nikakav period žalovanja roditelju njegovatelju, nego ako ostane bez djeteta, naša brižna mater Hrvatska mu već prvi radni dan uručuje otkaz. Onaj gospodin s početka priče, što uvodi Hrvatsku u što god stigne, nije uspio uvesti pravo na vrijeme prilagodbe. Znate onako kako omogućimo i najvećim kriminalcima u Hrvatskoj, pa čak i oni imaju 6+6 mjeseci kad se iđu s funkcije. Piletićev epohalni zakon o osobnim asistentima misli zaposlenim osobama s invaliditetom naplaćivati korištenje osobnog asistenta. Jer bitno je kazniti ljude koji rade i zarađuju, a ne mogu normalno funkcionirati bez osobnog asistenta. Osobnog asistenta ne možete dobiti ako nemate 18 godina i ako niste samac. Imate starog roditelja koji se brine za vas, ali zapravo vam ne može više pomoći jer nije u naponu snage, e pa ne može osobni asistent ni za vas. Dosadašnji zakon, a zapravo pilot projekta Europske unije koji trajao već 15 godina, omogućavao je korištenje osobnog asistenta 8 sati dnevno. Bila je prava umjetnost kako preživjeti još 8 sati prije nego što otpočinete na 8 sati. Sada ćete, ako udovoljavate svemu onome prije nabrojanom, moći imati osobnog asistenta 16 sati dnevno, ali samo od ponedjeljka do petka. Preko vikenda samo nemojte imati potrebu ići na WC, nemojte biti gladni, nemojte se tuširati i nemojte dobiti dekubitus. Kad je čovjek na sve to skoncentriran, prođe vikend dok si rekao Piletić i Plenković su neempatične budaletine. Da, budaletine. Nesvjesne da je situacija toliko beznadežna da neke osobe s invaliditetom spominju jednu groznu riječ na E. Eutanaziju. Usred nacionalne euforije nekima je samo do eutanazije. I tako dok euforična Hrvatska gazi protivnike na svjetskom nogometnom prvenstvu te ostvaruje uspjehe u međunarodnoj politici, na domaćem terenu doživjela je težak poraz jer država koja ne brine za svoje najslabije ne bi se smjela kititi tim nazivom država. Svi još pamtim onaj domaći poraz Hrvatske kad su je djeca oboljela od spinalne mišićne atrofije, prosvjedovala kako bi im omogućila lijek spinirazu.
i ništa nismo naučili iz tog poraza države. A evo nas opet u četvrtak 15.12. u 12 sati na Markovom trgu. Hrvatska će opet biti potučena kao država, jer tada na prosvjed dolaze osobe s invaliditetom, djeca s teškoćama u razvoju, njihovi roditelji, braća i sestre, supružnici, rođaci i prijatelji. I svi vi koji shvaćate da pravi, nesalomljivi borci i podcijenjeni underdogovi ne slijeću u nedjelju ili ponedjeljak na aerodrom. Ne, ti što slijeću, njima će se brzo prikrpiti nezaslužni Plenković, Piletić i ostali. Pravi borci su u četvrtak u 12 na Markovom trgu, ali od njihove borbe pobjeći će isti oni Plenković i Piletić, jer od toga za što su zaslužni, od toga bježe. Stoga dođite u četvrtak i pozdravite šampione prvenstva zvanog Život u državi Hrvatskoj. Ja me čuješ ti, slušaj! Nemoj nam više u kunama slat novce. Ne, sad mi na euro idemo. Je me čuješ? Nemoj nama slat, molim te, novce, više nećemo. Ne možemo vi propagandu za tebe raditi više na... Je me čuješ ti? Slušaj, moraš isti račun, sve isto, samo u eurima šalji, molim te. Gledaj, ne nama samo. Ne nama, nismo mi, ne, nije to dupla agentura. Je me čuješ ti? Ne, ni nama, nemoj ni ovim moniteljima. I Željki Markić, svima ovima, Batarelu, sve što ovo šalje, činaće novce, isto. Da, nemoj, sve u eurima im šalji. Ne u eurima. Ne Reichsmarke. Alo, ma ne marke. Ej! Zašto ste tako deprimirani? Pa prosinac je. Daj nam još neke božićne sad zvukove. Ne, mislim, sipi snijeg, ali čovjek od ovog Schengena zaboravi da je zima. Porodi nam se. Evo, daj nam neku pečenku, rokni, neka se puši. Nemojte biti u depri zato što ste siromašni, ignorirani ili ubijeni. Druge bedirate. Prestanite. Prosinac je, svi slavimo. Gradonačelnik se gotovo nikada ne smije, ja ne znam se ga ikad da se nasmijao na ovim našim tiskom i vašim tiskovnim konferencijama. Evo ga pozove da je bar malo radi nekoga privida da stvari nisu tako loše i radi nekoga privida da baš toliko nije fulao u cijeloj ovoj priči da se bar jedan puta malo i nasmije. Tako je, radi privida. To vam poručuje HDZ. Sad svi moramo slaviti skupa. Radi privida. Privid je sve. Privid može micat planine, privid je naše tajno oružje, naša nada je privid, naša budućnost je privid, naša slava je privid i naš uspjeh je privid. Sve to tu radi privida, ili barem privida radi. I zato nek svjetluce u lampice, Jan, daj one neke božićne epileptične da nas rokaju. Evo, nek se svi smijemo ove praznike, neka se svi veselimo ove blagdane. Želim vidjeti sve vas da se smijete, studente i učenike, umirovljenike, radnike, doktore i smetlare, da se svi smiju, privida radi, neka se slavi, neka se navija, privida radi. Ovo je velika godina isporuke, dobili smo sve što smo željeli, sve smo si osigurali, treba to proslaviti. Jer ako se ne smijete, ako ne slavite, ako vas sav ovaj uspjeh uopće ne zanima, onda se bojim da znamo u koju skupinu spadate. Dakle, bilo je niz situacija u posljednje vrijeme gdje mi stalno govorimo o ozbiljnim sigurnosnim prijetnjama koje sad više nisu iznimka nego su kontinuirane. Dakle, imali ste nedavno ovaj slučaj na Trgu žrtava fašizma, imali ste na Trgu Svetoga Marka, imate skupine ljudi koji nisu nikakvi vukovi samotnjaci. Da, da, zato osmijeh, navijati, ajmo, pusti mu zela jar, neka se navija, neka se slavi, idemo dalje. Živio izbornik, živio stožer, živilo 8 slova, isporuka!